Bok, ja sam Ivana Solar, dolazim iz Hrvatske, Varaždin, imam 16 godina i visoka sam 180 cm. U slobodno vrijeme volim gledati filmove i serije i naravno volim se baviti sportom, kao na primjer odbojka ili trčanje. Nemam kućnog ljubimca, ali sam od uvijek htjela da imam jednog, uvijek sam htjela da imam psa. Iz svijeta modelinga nemam nikakvog posebnog uzora, ali se jako divim svojoj agentici Tihani Harapin za Lepugin. Mislim da mogu ostvariti uspjeh u svijetu modelinga zbog svoje osobnosti, zbog svojeg karaktera i mislim da svi trebamo biti samo uvjereni i imati svoje ja. Kad postanem svjetski model i kad zaradim svoj prvi milion, htjela bih da otputovam oko svijeta.